Pozdrav svima, ja sam Suzana i želim vam dobrodošlicu u bosansku kuhinju na veganski način. Poprilično dugo nisam snimala iz jednostavnog razloga što ljeto traži svježu, sirovu hranu, rijetko se kuha ili ako se povrće i obrađuje termički, onda to sve traje vrlo kratko i radi se o jednostavnim receptima, često improvizacijama. Međutim, hladnije vrijeme traži da unosimo kuhanu i toplu hranu. Pa vam danas snimam nedjeljni ručak za 6 osoba. Gulaš od gljiva, te pire od krumpira i bundeve sa još jednom podvarijantom ovog pirea sa čičokom. Sa mnom je u kuhinji Jajša, vrlo mlada djevojka koja želi više naučiti o kuhanju na bazi biljaka. Moram reći kako sam ovom prilikom i ja puno naučila od Ajše i kako se veselim našim budućim druženjima i novim projektićima. Također se želim zahvaliti i Stanku na maslinovom ulju koje je stiglo iz njegovih hercegovačkih maslinika. Obećavamo da ga više nećemo koristiti za kuhanje, već ćemo ga samo čuvati za lijeka. Recepti su kao i obično u opisu kanala. Nadam se kako će vam se svidjeti ovaj današnji video i da ćete nešto od ovoga isprobati. U slast!